narodnog grada, a prije ili kasnije će dobiti ratni zasluženi počast u svom gradu. To je gospodin Božidar Pavić. Hrvatska demokratska zajednica nismo nikad do sada iznevjerili naše birače i naše sugrađane, mi smo dio njih i nećemo se nikad odvojiti od njih, prijatelji. I to je ono zašto smo mi ovdje jaki, zašto naši sugrađani nas podržavaju, zašto dobijamo izbore povjerenje, a nikad putom ne tvrđare zidovi kako dalje i tako dalje. Kada smo zajedni i kada smo složni, nitko nas ne može pobijediti. Dragi Jonso, Branko, Bobi, Davio, Josipe, naše saborske zastupnice i zastupnici Grozdana, Davore, Martine, svi naši dužnosnici, kolege, ministri koji ste ovdje. Zaista je ovo predivna večer i jedno lijepo prisjećanje na sve ono što Zadar u suvremenoj, modernoj Hrvatskoj državi znači i za razvoj cijele naše države, za razvoj Dalmacije, za Hrvatsku demokratsku zajednicu.